Vjerujete li u čaroliju? Postoje tajanstvene, nepoznate sile koje utječu na sve oko nas. Nisam još vidio ovakav čudan artefakt. Jedna od njih je najstrašnija. Ako završi u krivim rukama, sudbina svijeta biće u opasnosti. Neka se tama uzdigne. Marinette, a da te odpratim doma, moram gibat. Prijatelji ne bježe od prijatelja kojih mrze! Ali ti si odabrana. Zajedno radit ćemo najopasnije stvari. Riskirati živote i spasiti svijet. Spremna? Sudbina svijeta je u tvojim rukama. Nisam na ovo pristala. Ali nisi sama. Drugi čuvar. Bonjour. A što bi ti trebala biti? Lubenica? Kako, molim? Ja sam novi junak u gradu. Došao sam spasiti svijet. Bježi! Morate poraziti noćnog leptira. On pretvara mržnju i ljutnju u ova stravična stvorenja. Riješit ću to. Bomba! Zapamtite, zajedno ste jači. Bojiš se poraza? Ili se bojiš borbe? Vas dvoje imate malu tajnu, ha? Čekaj, što? Ne, nije ono što misliš. Da, nije. Koji neugodnjak.